danas, i to treba nazvati pravim imenom, vladajuća većina odbila pomoći hrvatskim gospodarstvima. Odbila je pomoći tako što je odbila ukinuti obveznu članarinu Hrvatskoj gospodarskoj komori. Zaključak u kojeg su se usuglasili je jedno veliko ništa. Bez ikakvog značenja, bez ikakve obveze za bilo koga. To je samo bacanje pijeska u oči, to je samo pokušaj nekih da valjda legnu mirni i da mogu spavati, lažući sebi i drugima da su nešto napravili. Ali ono što se danas dogodilo treba nazvati jednostavnim imenom. Odbijeno je ukidanje članarine u Hrvatskoj gospodarskoj komori, odbijena je pomoć hrvatskim gospodarstvenicima, a za razliku od drugih zemalja, dovoljno je preći hrvatsku granicu i pogledati kako to u Sloveniji, mi i dalje nemamo ozbiljan i suvisao pomoć, paket pomoći hrvatske vlade prema gospodarstvu koje je ugroženo. Ne samo zato što su im objekti zatvoreni, nego zato što i zbog lockdowna, zbog korona pandemije, naprosto ne mogu ostvarivati ni približne prihode kao što su to ostvarivali ranije godine.